Ja sam Vlatko Cvrtila, profesor na Fakultetu političkih znanosti i sveučilišta u Zagrebu. Kada govorimo o filmu Narodnik James onda ga treba promatrati i kao jedan film koji prikazuje sve ono što se događa u ratovima na Bliskom istoku i ono što mi ne možemo pročitati iz novinskih napisa. Uobičajeno je da o tim ratovima uglavnom čitamo kada se dogodi nekakav veliki događaj u kojim ima puno ranjenih, poginulih i koji zaokuplja medijsku pozornost. Međutim, ovaj film govori uh, o tome što se zapravo događa na terenu. On govori o tome što doživljavaju oni koji sudjeluju u tom ratu i to ne na prvoj crti bojišnice u nejakim borbenim sukobima, nego zapravo ljudima koji spašavaju civilne živote kroz razminiranje, odnosno koji pokušavaju taj život koji je izuzetno težak u tom prostoru tamo zbog rata i zbog sukoba kojega žele na neki način popraviti i žele omogućiti normalan život taj rat je i taj film je istodobno i ratni ali je duboko antiratni on pokazuje kroz osobne sudbine promišljenja, pa i kroz određene situacije koje nam pokazuju psihološka stanja vojnika na terenu što se zapravo događa u takvim situacijama Mislim da je taj rat i na neki način pripomogao i razvoju i porasu antiratnog raspoloženja prije svega u američkim državama pa i na kraju pomogao u odluci da se povuku američki vojnici iz toga prostora. U svakom slučaju želim preporučiti taj film iz nekoliko razloga. Prvo da vidimo što se stvarno događa u prostoru ratnih sukoba, drugo da vidimo što se događa sa osobnim sudbinama ljudi, treće možemo vidjeti što suvremeni vojnik doživljava u opasnim situacijama. Četvrto, da vidimo da osim nekakvih ratnih situacija postoje i e, situacije u kojima se odvija civilni život i kako i na koji način se taj život nastoji organizirati u vrlo zahtjevnoj okolini. Dakle, preporučam film Narednik James za sve one koji žele vidjeti onu drugu stranu rata, a opet se suočiti sa svim strahotama nestabilnih situacija i sa svim strahotama koje doživljavaju jednako vojnici, ali i civili u takvom ratnom okruženju.